Magični kristal. Mini fantazijski roman. Biblioteka mašte. Virel. U srcu drevne šume Eldara, gdje drveće šapuće tajne starijih od vremena, živio je dječak po imenu Aron. Imao je 13 godina i srce puno pitanja. Svi u selu Stjenka znali su da u šumi postoji nešto. Noću bi se odande čulo tiho svjetlucanje. Ne zvuk, nego svjetlost koja je imala ritam, kao da diše. Aron nije bio hrabar, ali bio je radoznao. A radoznalost je, kako mu je govorila baka Mira, ponekad jača od straha. Te noći uzeo je fenjer i krenuo.